Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u video lekcije inovativne nastave matematike za prvi razred srednje škole. Današnja video lekcija zove se Primjena realnih brojeva. Ja sam Jagoda Krajina, profesorica matematike i radim u tehničkoj školi Ruđera Boškovića u Zagrebu. Nakon ove lekcije moći ćete primijeniti realne brojeve u zadacima iz matematike te primijeniti realne brojeve u zadacima iz svakodnevnog života. Nadam se da će vam ova lekcija biti zanimljiva, jer ćemo raditi samo primjene. Za današnji rad će vam trebati bilježnica ili papir i olovka, džepno računalo. Kod primjera zaustavite video i pokušajte zadatke riješiti sami, a po potrebi se vratite i pogledajte ponovno. Primjera realnih brojeva zapravo može se vidjeti u matematičkoj pismenosti. Matematička pismenost obuhvaća primjenu koncepata i postupaka potrebnih za opisivanje, objašnjavanje u svakodnevnom životu, kao i u raznim znanostima, te i predviđanje. A osnovna matematička pismenost odnosi se barem na vrijeme, novac i putovanja. Da je matematika posvuda oko nas, sigurno već odavno znate, ali ne samo geometrijski. Pojmovi kao što je skup također možemo vidjeti oko nas. Primjerice, svaka obitelj je jedan skup, razred je jedan skup, škola, grad, država. Omjer, pojam omjera susrećemo i u definiciji gustoće naseljenosti. U glazbi, čuli ste sigurno svi za glazbene ljestvice. Ne znam jeste li čuli za pitagorejsku ljestvicu. Frekvencija osnovnog tona i tona koji je za oktavu viši odnose se kao 1:2, a između tona i njegove kvinte kao 2:3. U kuhanju imamo recept. Najbolji omjer za kiseljenje cikle je 3:1, odnosno 3 dijela cikle i 1 dio smjese vode i octa. Prosjek. Sigurna sam da svi svako malo računate prosjek svojih ocjena. Spominje se često i prosjek plaća, mirovina, temperatura, prosjek padalina. Postotak obično se veže za sniženje i povećanje cijena ili za PDV. Prikaz podataka u sredstvima javnog informiranja vidimo prikaz podataka na različite načine. Vrlo veliki i vrlo mali brojevi u znanosti. Brojevi se pojavljuju posvuda. Vrlo velike i vrlo male brojeve obično pišemo u znanstvenom zapisu. Dakle, brojevi su posvuda oko nas, to smo i svakodnevno se možemo uvjeriti, kao i ovi tu pojmovi. Što se tiče današnje lekcije, pokazat ćemo neki od njih na primjerima. Ali idemo sad vidjeti tamo gdje se najmanje nadamo naići na broj, ipak se i tamo pojavljuju. Evo primjera gdje ne očekujemo brojeve, ali zamislite da ste na kvizu znanja i dobijete matematičko pitanje. Nemate džepno računalo i nekoliko trenutaka možete razmišljati i dati odgovor. Pitanje glasi: zaokružite na cijeli broj 2020 puta 10 na minus 26 plus 4,3. Ako ste razumjeli vrlo male brojeve, shvatili pojam vrlo malog broja, onda ovaj broj zapisan u znanstvenom zapisu znate da je vrlo mali. A 4,3 zbrojen sa takvim brojem je približno opet 4,3. A to znači da je odgovor točan 4. Primjer 2. Opet ste na kvizu. Nemate džepno računalo sa sobom. Pitanje glasi: koji je od ponuđenih brojeva najmanji? A, B, C ili D? Ponuđeni odgovori su 3210 puta 10 na 17, 173 puta 10 na 18, 84,5 puta 10 na 19 i broj 0,73 puta 10 na 21. U svakom od tih ponuđenih odgovora imamo potencije. Ako gledamo koji je najmanji, po potencijama, onda ćemo zaključiti da je broj A jer ima 10 na 17. Znači 17 je najmanji eksponent tih potencija baze 10.
ali on ima najveći broj koji množi tu potenciju, 3210. Pa ako usporedimo brojeve po ovim koeficijentima ispod potencije, onda najmanji taj broj je u broju D, 0,73. Međutim, on ima pak najveći eksponent unutar potencije. Tako da je teško jako na taj način razmišljati, odnosno na taj način uspoređivati brojeve. Ali, dakle, ideja je, ako ste dobro razumjeli znanstveni zapis, pretvoriti ih na potencije jednakih, pomoću potencije jednakih baza, što je u ovom slučaju ujedno i znanstveni zapis realnog broja, odnosno ovih realnih brojeva, i tada ćemo dobiti, znači, svugdje jednaku potenciju 10 na 20, a ovi brojevi ispred, po njima ćemo gledati koji je najmanji i to će nam biti kriterij. Dakle, vidimo da je točan odgovor pod B. Primjer 3. Koliko zadani broj ima cjelobrojnih znamenaka? 6 puta 10 na 11, plus 3 puta 10 na 7, plus 2 puta 10 na 6, plus 7 puta 10, plus 5, plus 4 puta 10 na minus 2. Primijetili ste da je zadani broj napisan u sustavu s bazom 10, znači dekadski brojevni sustav. Prisjetimo se što znači 10 na n-tu. 10 na n-tu je znači 1 i n 0, to je broj koji ima n plus 1 znamenku. Primjerice, 9 puta 10 na treću je broj koji ima 3 plus 1, to jest 4 znamenke. Tako da možemo to iskoristiti i na ovom zadatku. 11 je najveći eksponent, a to znači da ovaj broj ima 11 plus 1 znamenku, to jest 12 znamenaka. Znači, odgovor na ovo pitanje je 12 znamenaka. Ovo ste mogli dobiti i pomoću čepnog računala, ali da je umjesto 11, recimo n, tada biste morali ovakav postupak provesti. Primjer 4 je jedan zadatak državne mature. Glasi, koliko znamenaka ima broj 8 na n-tu puta 5 na 3 n plus 4 je n prirodni broj. Da bi vidjeli koliko znamenaka ima neki broj, najbolje ga je napisati, ako je moguće, s pomoću baze 10. Tada ćemo lako vidjeti, sjetivši se malo prijašnjeg primjera, koliko broj ima znamenaka. Pa idemo to i napraviti. Znači, zadani broj ćemo napisati prvo umjesto 8, 2 na treću. A umjesto 5 na 3n plus 4, sjetimo se što znači plus u eksponentu, znači to je množenje potencija jednakih baza. Ovdje imamo potenciju potencije, pa je to 2 na 3n, a 5 na četvrtu ćemo izračunati i to je 625. Dakle, napisat ćemo da je to 625 puta, a onda imamo množenje potencija jednakih eksponenata, eksponent prepišemo, a baze pomnožimo. Dobit ćemo 625 puta 10 na 3n-tu. 3n, a to je 625000000 i sad moramo vidjeti koliko ima znamenaka taj broj, jer ne znamo koliko tu ima nula. Pa ovako razmišljamo. 625 ima sigurno 3 znamenke. A 3, ovaj 10 na 3n ima 3n 0, pa kad se to pomnoži, sve skupa će biti 3 plus 3n znamenaka. To znači da zadani broj ima 3n plus 3 znamenke. Evo još jednog zadatka s državne mature. Koliko je 9,25 puta 10 na minus 3 metara kvadratnih izraženo u centimetrima kvadratnim? Dakle, u ovom zadatku provjerava se primjena pretvaranja mjernih jedinica. Ponuđena su 4 odgovora i mi trebamo odabrati jedan od njih. Probajte sami, zaustavite video i riješite zadatak. Nakon toga ćemo usporediti. Idemo od početka. 1 metar je 100 cm. Umjesto 100 možemo pisati 10 na kvadrat. Kad kvadriramo lijevu i desnu stranu, onda ćemo dobiti ovo. A ovaj
izraz i s lijeve i s desne strane možemo drugačije pisati, znači svaki posebno, 1 metar na kvadrat, 1 na kvadrat, metar na kvadrat, jednako je 10 na kvadrat, pa sve na kvadrat, centimetara na kvadrat. 1 je isto što je 1 na kvadrat, a 10 na kvadrat pa na kvadrat, potencija potencije, jednaka je 10 na četvrtu. I to ćemo primijeniti u našem zadatku. Dakle, sad ćemo umjesto metara kvadratnih upisati vrijednost centimetara kvadratnih. Pa ćemo dobiti, znači na kraju, da je to 9,5 centimetara kvadratnih. Nadam se da ste i vi tako dobili. To jest, odgovor pa B je točan. Idemo dalje s primjenama brojeva u svakodnevnom životu. Učeničko vijeće broji 38 članova. U njihovu pravilniku piše da se odluke donose na sastancima glasovanjem većine članova, ali na sastanku mora biti prisutna minimalno dvotrećinska većina. Pitanje glasi koliko minimalno članova treba biti na sastanku da se može donijeti odluka. Da bismo izračunali koliko minimalno, znači idemo vidjeti koliko je to dvije trećine od 38, jer piše da prisutno mora biti minimalno dvotrećinska većina. Znači idemo vidjeti koliko je točno dvije trećine od 38. Kad se izračuna ovaj broj dvije trećine od 38, dobit će se u decimalnom obliku 25,3333 itd. Ova oznaka što ovdje vidite, to je oznaka najveće cijelo. Dakle, nama treba najveći cijeli broj od ovoga broja, a to je 25. To nije zaokruženi broj, to je broj najveće cijelo. Da je bio i 25,7, 8, 9, ne znam, bilo koji broj u decimalnom zapisu, opet bi bio najveće cijelo 25. Međutim, to je točno dvije trećine članova, ali nama ne treba točno dvije trećine, nego dvotrećinska većina. A to znači da moramo dodati još jedan. A to znači da ih mora biti 26. Znači 26 članova treba biti na sastanku da se može donijeti odluka. Drugo pitanje, koliko članova treba glasovati za da bi odluka bila pravovaljana? Ako je prisutan minimalni broj članova. Sjetimo se da ako je odluka pravovaljana, odnosno odluke se donose većinom glasova, znači glasovanjem većine članova. To znači idemo vidjeti kolika je polovica od tih članova, od tih 26, koliko je minimalni broj članova. Znači 26 podijelimo s 2 i dobit ćemo broj 13. Opet gledamo najveće cijelo od ovoga broja 13, a to je upravo broj 13. Ali 13 nam je točno polovica, a nama treba većina članova, znači više od pola, to jest dodamo 1 i dobit ćemo 14 članova. Idemo dalje sa primjenama realnih brojeva. Ovaj put primjena omjera. Gustoća naseljenosti nekog područja definira se kao omjer broja stanovnika koji žive i površinu toga područja. Ako grad ima 2000 stanovnika po kvadratnom kilometru, a površina mu je 52,5 kvadratnih kilometara, pitanje je koliko grad ima stanovnika. Ovdje nigdje ne piše gustoća naseljenosti u ovim podacima, ali zapravo trebate zamijetiti da je to ovaj podatak. Idemo označiti. Neka je G gustoća naseljenosti, N je broj stanovnika, a P je površina toga područja. Tada znači se gustoća naseljenosti definira kao omjer broja stanovnika i površine toga područja. Može se pisati G N kroz P. To je isto što i G kroz 1 jednako je N kroz P. A možda ste više navikli na ove oznake. Ovdje je jedan razmjer, jednakost dvaju omjera. Znači, on se rješava tako da se pomnože vanjski članovi i izjednače se sa pomnoženim unutarnjim članovima. Pa ćemo dobiti da je n jednako g puta p. U ovom zapisu bi mogli reći
da se znači pomnože unakrsno brojnik sa nazivnikom, izjednači se sa unakrsno pomnoženim opet brojnikom sa nazivnikom. Sasvim je sve jedno, dobije se da je broj stanovnika jednak gustoći naseljenosti puta površini tog područja. To ćemo iskoristiti, upisati sve naše podatke i dobiti 105.000. Ovdje nisam pisala mjerne jedinice, znači po metru kvadratnom je gustoća, po kilometru kvadratnom je gustoća, a površina je također kilometara kvadratnih, pa se oni skrate i dobije se baš ovaj podatak. Dakle, grad ima 105.000 stanovnika. Idemo na primjer B vezan za gustoću naseljenosti nekog područja. Sjetimo se da se gustoća naseljenosti znači definira kao omjer broja stanovnika i površine toga područja. U regiji sjever na jednom kilometru kvadratnom živi 16 stanovnika, a u regiji jug svakome stanovniku prosječno pripada 0,16 kvadratnih kilometara. Pitamo se gdje je veća gustoća naseljenosti, u regiji sjever ili u regiji jug. Opet bi vi, dragi učenici, mogli to izračunati i provjeriti je li vam rezultat isti kao moj. Često se ovaj omjer u svakodnevnici piše i ovako. Znači, umjesto razlomačke crte, kosa crta. Na sjeveru, na jednom kilometru kvadratnom živi 16 stanovnika. To znači da će gustoća naseljenosti biti 16 kroz 1, jer 16 stanovnika živi na jednom kilometru kvadratnom. I ona će biti, ta gustoća naseljenosti na sjeveru, 16 stanovnika po kilometru kvadratnom. A na jugu piše da jednom stanovniku pripada 0,16 kvadratnih kilometara, što znači da ćemo, uvrstivši ovu formulu, znači gustoću naseljenosti dobiti tako da 1 kao jedan stanovnik podijelimo sa brojem znači kilometara koji njemu pripada, u ovom slučaju 0, kvadratnih kilometara, 0,16. Kad podijelimo ta dva broja, dobit ćemo 6,25, odnosno gustoća naseljenosti na jugu je 6,25 stanovnika po kvadratnom kilometru. I naravno, zaključak je da je sjever gušće naseljen nego jug. U ovom zadatku s državne mature pokazat ćemo primjenu realnog broja kroz pojam prosjeka. U prvih je 35 odigranih utakmica hokeja vratar imao prosječno 38,6 obrana po utakmici. Ako je u sljedećih 5 utakmica imao prosječno 38,2 obrane po utakmici, koliki je prosjek obrana u svim odigranim utakmicama? U zadatku su zadana 4 ponuđena odgovora i trebamo odabrati jedan od njih, onaj koji je točan. Sjetimo se što znači prosjek. Znači, prosjek ili aritmetička sredina je broj koji se dobije zbrajanjem svih podataka od kojih tražimo prosjek, podijeljen sa brojem, ukupnim brojem tih podataka. Ovdje, znači, idemo prvo vidjeti koliko imamo ukupno, znači, odigranih utakmica, odnosno koliki je n. 35 i 5 utakmica, znači n je 35 plus 5, to je 40 utakmica. A od podataka imamo 38,6 i 38,2. To ne znači da ćemo njih samo gore zbrojiti. Zato što imamo da je 38,6 prosječno, ali u 35 odigranih utakmica. A 38,2 to je prosjek, ali u 5 odigranih utakmica. Pa trebamo jako paziti kako zapisujemo ovaj prosjek. Znači, moramo pisati 35 puta 38,6 i zbrojiti sa 5 puta 38,2. Sve skupa to moramo podijeliti sa 40 i dobit ćemo broj 38,55. Znači, prosjek obrana po svim odigranim utakmicama je odgovor pod C. Sigurno ste svi čuli za PDV. Idemo malo pojasniti što je to PDV. Pojasnit ćemo na jednom računu, bolje rečeno na donjem dijelu računa.
PDV je inače prihod državnog proračuna Republike Hrvatske. Kaže se da je to porez na dodanu vrijednost. U ovom računu ukupan iznos računa je 34,38 kuna. Kupljene su samo dva artikla, prvi i drugi. Porez na prvi artikal, ovaj PDV, u postupcima je 25%, a za drugi je 5%. Dakle, primijetit ćemo da u prvom artiklu, za prvi artikl, piše 22,71 da je osnovica. A znači njegov porez je, odnosno PDV je 25%. Idemo izračunati koliki je 25% od ove osnovice, znači koliko iznosi u kunama. To ćemo izračunati tako da pomnožimo ta dva broja i dobit ćemo 56775. Budući se radi o kunama, moramo zaokružiti i dobit ćemo 5,68 kuna. To je taj iznos u kunama, iznos PDV-a u kunama. Kad zbrojimo osnovicu i iznos PDV-a u kunama, dobit ćemo iznos tog artikla koji plaćamo. Isto i za drugi artikal. Njegova osnovica je 4,75, znači to mu je osnovna cijena, a na njega je porez 5%, PDV je 5%. Idemo to izračunati sa strane i dobit ćemo 0,2375, što opet moramo zaokružiti jer se radi o kunama, na 0,24. To je ovaj podatak koji možemo vidjeti na računu. Opet kad zbrojimo ta dva iznosa, dobit ćemo 4,99. To je iznos tog artikla koji plaćamo. Vidimo ovdje da je PDV 25% i 5%, ali to nisu jedini iznosi PDV-a u Republici Hrvatskoj. Ima i nekih stvari koje kupujemo, nekih predmeta, a ne plaćamo porez na njih. Pa ukoliko vas to zanima, možete na internetu provjeriti sve o PDV-u u Republici Hrvatskoj. Primjer 10 je jedan zadatak s državne mature. Opet se radi o, znači, trgovini, o kupovanju, o računima. U jednoj se trgovini od početka godine nagrađuje vrijednost kupaca, istodobno na tri načina. Svaki 84. kupac dobiva bon u vrijednosti od 50 kuna. Svaki 105. dobiva popust 15% na jednu kupovinu, a svaki 126. dobiva jedan proizvod besplatno. Pitanje je koji će po redu kupac prvi put u toj godini osvojiti sve tri nagrade istodobno. Pa probajte vi, dragi učenici, izračunati, pa ćemo usporediti rezultate. Evo kako sam ja to računala. Pokazat ću postupak. 84. kupac će dobiti bon. Idući kupac koji će dobiti bon je 168. kupac. A 168 je 2 puta 84. Idući koji će dobiti istu nagradu, znači bon, će biti 252. kupac, a 252 je 3 puta 84. I tako dalje, i tako dalje. Tako da će taj enti kupac koji će prvi put u godini osvojiti sve tri nagrade istodobno, biti, znači, kupac koji ima redni broj dobiven kao umnožak 84 i nekog prirodnog broja. Druga nagrada. 105. kupac dobiva popust od 15%. Idući kupac koji dobiva popust od 15% je 210. A 210 je 2 puta 105. A idući je 315. kupac. To je 3 puta 105. I onda tako dalje. I onda zaključak je da će i taj kupac koji će prvi put u toj godini osvojiti sve tri nagrade istodobno, znači njegov redni broj, će biti sigurno isto moguće napisati kao umnožak 105 puta neki prirodni broj. Dalje, treća nagrada. 126. kupac dobiva treću nagradu, jedan proizvod besplatno. To isto dobiva i 252. kupac, to je 2 puta 126, taj broj 252. Treći kupac je 378. po redu, koji dobiva isto jedan proizvod besplatno, a 378 je 3 puta 126.
a onaj kupac koji će dobiti sve tri nagrade istodobno, njegov redni broj se također može zapisati kao 126 puta neki prirodni broj. Pogledamo li što zapravo znači to vezano za 126, to znači da je ovo 126 puta 1, 252 je 126 puta 2, onda je ovaj puta 3 i ovaj je neki broj puta 126. To znači da su ovo svi brojevi višekratnici broja 126. Također su ovo drugo nagrađeni, znači redni brojevi su svi višekratnici broja 105. I prvo nagrađeni su, redni brojevi tih kupaca su svi zapravo višekratnici broja 84. Zaključak je da će prvi kupac, odnosno prvi put u toj godini osvojiti sve tri nagrade istodobno, kupac koji ima redni broj jednak najmanjem zajedničkom višekratniku brojeva 84, 105 i 126. Najmanji zajednički višekratnik možda je najjednostavnije izračunati da sa strane napišemo te brojeve i jednu vertikalnu crtu. Vidimo da su svi dijeljivi sa 3, dobijemo znači 28, 35 i 42, svi su dijeljivi sa 7 i dobijemo znači dalje 4, 5 i 6 i onda možemo samo znači podijeliti 4 i 6 sa 2 i nastavljamo taj postupak, a 5 prepišemo. I najmanji zajednički višekratnik je umnožak ovih brojeva 3 puta 7 puta 2 i puta 2 puta 5 puta 3. I to je sve skupa 1260. Zaključak je 1260. Kupac će prvi put u toj godini osvojiti sve tri nagrade. Ovo je jedan lijepi primjer primjene realnih brojeva pomoću najmanjeg zajedničkog višekratnika. Idemo vidjeti još jednu primjenu realnih brojeva na primjeru iz svakodnevnice. Ljudsko srce tijekom jednog dana otkuca oko 100.000 puta. Koliko puta otkuca srce čovjeka tijekom 70 godina života? Zadani su nam odgovori, ponuđeni su, imamo 4 odgovora i jedan od njih je točan. Ovo je također zadatak s državne mature. Idemo izračunati zadatak. Znači 100.000 pomnožimo sa brojem godina života, to je 70, i pomnožimo sa brojem dana u jednoj godini, jer je podatak za znači, jedan dan zadan. I pomnožimo te brojeve i dobit ćemo znači, broj 2,555 puta 10 na 9. Ovdje su zadani rezultati zaokruženi na 2,6, pa je onda odgovor pod C. Ovdje nismo pazili na to je li prestupna godina ili nije, svejedno kad se zaokruži dobije se broj 2,6. U primjeru 12 je još jedan zadatak s državne mature. U silosu se nalazi 1,2 puta 10 na 10 zrna žita. Ako četvrtinu samenjemo u brašno, a šestinu preostalog žita prodamo, koliko je zrna žita ostalo u silosu? Ovaj podatak se čini kao dosta mali broj. Međutim, zapisan je u znanstvenom zapisu i to je vrlo veliki broj. Rezultat zapišite, odnosno napišite u znanstvenom zapisu. Pa idemo izračunati. Znači, ovo je ukupan broj zrna žita koji se nalazi u silosu. Oduzmemo znači, količinu koju smo samljali, to je jedna četvrtina od ovoga ukupnog, i oduzmemo količinu koju smo prodali. A prodali smo šestinu ostatka. Ako smo znači samljali četvrtinu, ostalo nam je tri četvrtine od znači ukupnog broja zrna žita koji se nalazi. Kad ove podatke izračunamo, dobit ćemo znači 1,2 puta 10 na 10 minus količinu koju smo samljali minus količinu koju smo prodali. Ne smijemo zaboraviti da se ovo može riješiti, odnosno koristeći distributivnost množenja prema zbrajanju, to znači 10 na 10 možemo izlučiti. U zagradi su znači ovi koeficijenti od pribrojnika i kad to izračunamo dobit ćemo 0,75 puta 10 na 10. Ovo je točan rezultat, ali nije zapisan u znanstvenom zapisu.
U znanstvenom zapisu on je 7,5 puta 10 na 9. I to je točan odgovor ovog zadatka. Evo još jednog primjera s državne mature. Svjetlost prijeđe udaljenost od zvijezde Alfa Centauri do Zemlje za 4,3 godine. Brzina je svjetlosti 300 milijuna metara u sekundi. Kolika je udaljenost u kilometrima između te zvijezde i Zemlje? Napomena je u zadatku također napisana da je brzina omjer prijeđenoga puta i vremena. Opet imamo 4 ponuđena odgovora i treba odabrati koji je točan. Da bismo zadatak izračunali, moramo izraziti put s je v puta t i uvrstiti podatke. Znači 3 puta 10 na 8, to nam je dakle brzina svjetlosti metara u sekundi. Budući je metara u sekundi, onda ove 4,3 godine moramo pretvoriti u sekunde. Pa je to 4,3 puta 365, toliko je broj dana u godini, puta 24, to je broj sati u danu, i puta 3600, to je broj sekundi u satu. Kad pomnožimo sve te brojeve, dobit ćemo ovaj broj puta 10 na 10 metara, ali to ćemo dakle u kilometrima morati pretvoriti, i zato ćemo umjesto metara pisati puta 10 na minus 3 kilometara i dobit ćemo ovaj broj u kilometrima. Ovaj broj u kilometrima nije zapisan u znanstvenom zapisu i trebamo ga još na kraju pretvoriti u znanstveni zapis i točan odgovor je 4 puta 10 na 13, odnosno odgovor pod B. Dakle, ovo je jedna primjena na zadacima i stvarnosti i zadacima sa vrlo velikim brojevima. Sve što sam danas pričala su bili moji prijedlozi primjene realnih brojeva. A ja sam za vas također predložila neke primjene realnih brojeva. Nalaze se u zadacima na ovoj poveznici ili očitavanjem ovog QR koda. Nalaze se zanimljivi prijedlozi, svakako ih pogledajte. Tamo ćete vidjeti jedan posebni omjer, takozvani božanski omjer. Za danas toliko, dragi učenici. Doviđenja do neke sljedeće video lekcije. Srdačan pozdrav!